Hvaljeni su si Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije. I danas je srijeda i naše običajno vrijeme za susret s Papom Franjom i zapravo da budemo dionici opće audijencije srijedom te da čujemo papinu katehezu. U našemu studiju i u emisiji Papa s nama pozdravljam našeg stručnog suradnika koji će nam biti pomoć pri prijevodu i aktualizaciji papine kateheze. To je pater Mislav Skelin. Hvaljeni su si Marija. Navijek je hvaljen i pozdrav svim gledateljima. Naš se Sveti Otac s vjernicima susreće u dvorani Pavla VI. U Vatikanu. Polako, lagano, korak po korak ušao je u dvoranu i zauzima svoje mjesto. Protekle dvije srijede zbog bronhitica nije mogao pročitati tekst kateheze, imao je pritom pomoć službenika državnog tajništva, ali Papa ne odustaje. On dolazi i želi se obratiti vjernicima, pa će tako biti i ove adventske srijede. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. La pace sia con voi. Mir vama i s Duhom Tvojim. Na početku susreta imamo biblijski odlomak iz Evanđelja po Marku. Iz Evanđelja po Marku. Zatim se ponovno vrati iz krajeva Tirskih, pa preko Sidona dođe Galilejskom moru. U krajeve Dekapolske. Donesu mu nekog gluhog mucavca, pa ga zamole da stavi nanj ruku. On ga uzme nasamo od noštva, utisne svoje prste u njegove uši, zatim pljune i dotakne se njegova jezika. Upravi pogled u nebo, uzdahne i kaže mu Efata. To će reći, otvori se. I odmah mu se otvoriše uši i razriješi spona jezika, te stade govoriti razgovjetno. De l'Évangile selon saint Marc. Ovo je tekst evanđelja s kojim je Papa počeo današnju katehezu. Poštovani gledatelji, samo kratak podsjetnik. Prije tjedan dana Sveti Otac je govorio o četvrtom stožeru apostolskog žara, odnosno apostolske revnosti, Duhu Svetom koji u navještaju evanđelja potiče na kreativnost i jednostavnost. Duh Sveti je taj koji daje apostolski žar i on je taj četvrti element, a prethodna tri to su radost, univerzalnost i aktualnost. Zanimljivo, Papa Franjo rekao je da to što se oslanjamo na Duha Svetoga ne daje nam nikakvo opravdanje za našu pasivnost i kao sve će Duh Sveti napraviti. Nije to opravdanje za lijenost i za nepokretnost, nego, kaže Papa, pouzdanje ne opravdava nemar. Pozvani smo surađivati to na svjestan, odrastao, hrabar, aktivan način. I Sveti Otac je jednu lijepu sliku upotrijebio. Kaže, vitalnost sjemena koje raste sama od sebe ne daje poljoprivrednicima pravo da zanemare polja. Gospodin nam nije ostavio teološke skripte ili pastoralni priručnik za primjenu, nego Duha Svetoga koji potiče poslanje. Hrabra poduzetnost koju Duh ulijeva navodi nas da oponašamo njegov stil koji uvijek ima dvije karakteristike, kreativnost i jednostavnost. Dakle, evangelizacija, apostolski žar izravno nas poziva na suradnju sa Duhom Svetim i tako nekako zaokružujemo ciklus kateheza na ovu temu. Pater, prije nego što čujemo papinu katehezu za ovu srijedu, svakako oslonimo se malo na Markovo evanđelje gdje imamo jednu čudesnu epizodu kako Isus ozdravlja. Ozdravlja slinom, ozdravlja riječju Efata i otvara nam uši i to nas sve pak vraća u obred krštenja. Pa meni je tu zanimljiva tjelesnost koja postoji. To nije nekakva ideja ozdravljenja ili slično, nego je, to događa se na vrlo, vrlo tjelesne načine koje su osobito razumjeli ljudi Isusovog doba. Ma nama može zvučati čudno, malo slina. Evo, tu se nekako vjerovalo da je složen taj nekakav isto tako duhovna snaga riječi i slično. Tu su dodiri, tu su pogledi, tu su položaj tijela i sve takve slične stvari. I dakle, nenadomjestiv je taj tjelesni moment. U ostalom, Bog je postao čovjekom, evo toga se sjećamo i slavimo u otajstvu Božića. Koliko je
Bogu čovjek bio važan da je prošao baš taj tjelesni zemaljski put, da kako bez grijeha, ali i slušao je, i gledao je, i hodao je, ono što nam se najčešće podrazumijeva. Jel? Očito je velika poruka u svemu tome. Jer bile su mnoge vjere, pa i to postoji tendencija, da se tijelo na neki način prezre, u smislu kao nečega što je jednostavno predodređeno za trulež i po čemu ništa dobro ne može doći i po čemu se ne može objaviti Bog. Međutim, tu se zapravo utjelovljenjem daje poruka o svetosti zapravo i tijela i materijalnog svijeta. Da kako postoji stvarnost grijeha koja je narušila tu svetost i koja čini dio našega iskustva, ali tijelo je zapravo predodređeno da bude sveto, da bude hram Duha Svetoga i zato postoji taj element tjelesnosti kod ozdravljenja i zato su i u sakramentima toliko je važno tijelo u svakom evo sakramentu. Kad već spominjemo tijelo, onda ćemo spomenuti zaštitnicu vida danas, Svetu Luciju. Pa evo svima vama, poštovane gledateljice, koje slavite imendan na današnji blagdan Svete Lucije, iskreno čestitamo. Dakako da u ovom adventskom hodu i blagdan Svete Lucije ima i neke svoje običaje, ovisno o krajevima. Najčešće se danas sije ona pšenica koja će izrasti lijepa zelena, tako da je imamo na božićnom stolu ili kod božićnog drvca. Sve su to simboli ovozemaljskog prirodnog vidljivog. Naime, Bog je stvoritelj apsolutno svega i moramo to reći da se kao stvoritelj očituje kroz stvorenja, a ako imamo te oči srca, ako umijemo čitati svoga stvoritelja u svemu stvorenom, onda smo stvarno blagoslovljeni i potaknuti na zahvalnost. Prije nego što čujemo papinu katehezu, samo ću reći da je za Svetoga Oca, unatoč tome što je imao poteškoća i sa glasom i s kašljem i tako dalje, ovaj protekli tjedan bio intenzivan. Među ostalim, jučer ste mogli pratiti i proslavu blagdana Gospe Gvadalupske izravnim prijenosom mise iz Vatikana. Također, na Bezgrešnu Sveti Otac je položio zlatnu ružu pred zaštitnicu Rimljana, dakle najstariju gospinu ikonu. Bio je i na Španjolskom trgu, što je jedan tradicijski običaj kako papa ide počastiti Bezgrešnu 8. prosinca. Osim toga, papa je donio i niz zanimljivih prijedloga i prihvatio dječje prijedloge. Među ostalim, najavio je da ćemo iduće godine imati prvi svjetski dan djece. Tako da, unatoč kašlju, unatoč bronhitisu, papa ide dalje, a što se prehlada i ostaloga tiče, kažu mnogi sada je ta sezona. Evo, i Sveti Otac, unatoč prehladi, radi i obraća nam se i blagoslivlja nas, pa evo i mi smo nekako dio te priče. Unaprijed se ispričavamo ako ćete čuti ponešto od toga što smo živi. Mi smo spremni pratiti papinu katehezu, tehnički sve u redu, pater. Pa nije skroz baš tehnički, ali ćemo se potruditi. Dobro. Još je zgodno reći da je u subotu bila inauguracija jaslica na Trgu Svetoga Petra. Vi radite s mladima, radite s djecom, radite s obiteljima. Koliko nam jaslice mogu biti jedan materijal za katehezu, djece, ali i za podsjetnik nama odraslima? A jaslice su jedan izvrstan, zaista, ajmo to tako reći, grubo katehetski materijal. Ja bih tu istakao nježnost prije svega koje one donose i nevjerojatno je s kojom snagom jaslice zapravo progovaraju. Zanimljivo je da je Papa Franjo u više navrata baš nježnost naglasio kao Božji stil. I nije slučajno da to nekako dopire do nas, ta nekakva intima i jaslica. I tu nekako padaju te naše brane koje smo možda izgradili tijekom života, te brane određene hladnoće, grubosti, pa analitičnosti koje zaista mogu u nekim trenucima biti od velike koristi. Ali kad dođemo pred jaslice, imamo ih potrebu napustiti i to jest zaista trenutak da na neki način ih napustimo i da se damo ganuti sa jednostavno Bogom djetetom i sa tom toplinom obiteljske atmosfere i tog prihvaćanja Boga djeteta. Znači da zaista Bog dolazi u intimu naše svakodnevice, naše stvarnosti. Ja bih što se jaslica tiče istakao
talijansku kulturu i na kraju krajeva i dolaze jaslice iz Greča, iz vremena Svetog Franje Asiškog. Dok sam bio u Rimu, onda sam imao priliku vidjeti po raznim rimskim crkvama koliko se Talijani potrude oko jaslice, pa to su onako nevjerojatne scene cijelih gradova, trgova i tako dalje. Evo nam pape, dobro je i odlučio je sam pročitati za danas predviđenu katehezu. Draga braće i sestre, danas zaključujemo ciklus kateheza posvećen apostolskom žaru, u kojem se prepuštamo nadahnuću Božje riječi, životima nekih svjedoka vjere i aktualnom učiteljstvu kako bi osnažili strast za navještanjem evanđelja. Ponovit ću to. To se dotiče svakog kršćanina od samih početaka kršćanstva. Razmislimo samo o tome da u krštenju krstitelj dotičući uši i usne krštenika kaže: neka ti Gospodin Isus, koji je gluhima dao sluh i nijemima govor, dade da ubrzo možeš slušati njegovu riječ i ispovijedati svoju vjeru. Molimo Boga da nas učini slušateljima i navjestiteljima Isusa. To je obred zvan Efata. Naziv potječe upravo od ovog čudesnog znaka koji je Isus učinio, koji smo čuli i o kojem bih vam želio govoriti. Evanđelist Marko nadalje opisuje gdje se to dogodilo. Prema Galilejskom moru u kraju Dekapolisa. Nakon što se Isus vrati iz krajeva Tirskih prolazeći kroz Sidon. A što je zajedničko tim zapravo područjima, tim krajevima? Pa to što su bili pretežno naseljeni poganima. Najbližim Isusovim učenicima kao da se nije sviđao i nisu prihvaćali ovaj Isusov izlet. Dok je on upravo ondje ozdravio gluhonijemog. Dakle, postoji simbolika u Bibliji gluhoće i njemosti koja je vezana za riječ Božju. Prije toga u cijelom Starom Zavetu nije bilo isciljena gluhonjemi. Prisjetimo se da je značenje njemosti gluhoće u Bibliji prije svega metaforičko i označava zatvorenost Božjim pozivima. Učenici su ovdje zatvoreni i Krist kao da se njima obraća. On čini gestu tako što ih odvodi na stranu. I svaki put kada Evanđelje po Marku koristi ovaj izraz, to se odnosi na njihov nedostatak razumijevanja. Stoga se čini da Isus, odvodeći svoje učenike izvan sigurnosti područja na koja su naviknuti iscijeljujući jednog pogana kako bi mogao slušati Evanđelje, zapravo želi da njegovi učenici prihvate poziv da napuste ograničene okvire narode ili vjerskog kruga vlastitog, kako bi mogli navijestiti spasonosnu prisutnost i osloboditelja Boga svima. Kršćan treba biti otvoren i ne treba biti zarobljenik ideologija zatvorenosti. Dakle, to je poziv da se napuste ograničeni okviri naroda ili vjerskog kruga kako bi se mogla navijestiti spasonosna prisutnost osloboditelja Boga i to svima, strancima, onima koji su daleko, onima koji su gluhi u tijelu i srcu, onima koji ne govore istinu. Fratelli e sorelle, sentiamoci tutti chiamati. Još jedan pokazatelj znakovit. Evanđelje donosi bitne Isusove riječi aramejskom, jezikom kojim je Isus obično govorio s učenicima. Efata znači otvori se. I poziv je upućen ne toliko gluhonjemima koji nisu mogli to čuti, već tadašnjim učenicima i učenicima svih vremena. Al punto da volerlo annunciare.
Na kraju evanđelja Isus nam daje misionarsku želju. Upravo na posljednjoj stranici evanđelja po Ivanu daje Petru poslanje da pase svoje ovce, da bude pastir za sve. Zapravo povjerio mu je zadatak u Galileji, najheterogenijem i najkompleksnijem području toga vremena. Isus Petru daje upravo tamo službu, ne u Jeruzalemu, na najčišćem i najprepoznatljivijem vjerskom mjestu, već u Galileji Poganskoj. I on to tako čini nakon čudesnog ulova 153 velike ribe, što je broj koji simbolizira sve narodne prisutne u svijetu. Poruka je jasna, da bismo bili pastiri Božjeg naroda moramo biti ribari ljudi, voljni napustiti obale vlastite sigurnosti kako bismo se otisnuli s evanđeljem na mora svijeta. Prijevod papine kateheze, papa je danas opet malo skratio predviđeni tekst, ali uspjeli smo čuti iz njegovog glasa da je spreman, evo, i ponovno govoriti da puno lakše diše i da se papa dobro oporavlja, uostalom pred njim je zahtjevan tjedan. Zanimljiva je ova kateheza, kako Sveti Otac primjećuje to Isusovo ozdravljenje u poganskom kraju, kako nas vraća prema Petru, prema crkvi. Ali ono što moramo primijetiti, evanđelja nigdje ne govore da je Isus sve bolesne izliječio, da je sve siromašne nekako spasio, da je riješio sve probleme onoga trenutka. Zašto su ostali neki problemi, zašto je odabrao samo neke? Što mislite? To je, ja vjerujem, s jedne strane utješno, jer ni na nama ne ostaje taj zadatak da spasimo sve i cijeli svijet. Vjerujem da Isus radi preko svakoga od nas na nekom našem takozvanom malom području, malom teritoriju, u nekakvim našim malim poganskim Galilejama. Kaže Ivanov evanđelje, odnosno završava, da je Isus učinio mnoga djela i ne bi evo svijet dostajao da se napišu sve te knjige, a to se zapravo odnosi na ono što Isus radi evo preko svojih učenika do dana današnjeg. Zanimljivo je to zaista što je Isus čitavo svoje javno djelovanje, koje je bilo relativno kratko, 3 godine, proveo u jednoj zabiti tadašnjeg Rimskog carstva, Judeji, Galileji. Kretao se u jednom relativno uskom krugu ljudi, nije uzeo poluge moći političke u svoje ruke da bi izveo reforme tadašnjeg Rimskog carstva, pa čak ni nekog manjeg političkog područja ili političke jedinice, nego je išao od osobe do osobe, pa su se događale stvari. To je jako zanimljivo. Zanimljivo je baš da papa uzima taj obred iz krštenja. Dakle, nismo mi na krštenju gluhonijemi, nego je ovo u stvari jedna slika da mi, ako Duh Sveti ne otvori uho i srce, ne možemo čuti riječ Božju i onda o njoj govoriti. To je taj jedan proces primanja i onda davanja. Pa tako je. Uvijek moramo surađivati. I to je još jedan podsjetnik da se ništa ne podrazumijeva. U tom smislu, evo, ja mogu, ja sam sposoban, ja imam to i to, ja mogu jako lijepo reći to, ja mogu jako razumjeti sve. Sve to zapravo darovano i sve to mi možemo na neki način izgubiti, može nam se pomračiti. I bolje toga biti svjestan i bolje računati na pomoć Duha Svetoga. Govorimo o apostolima, učenicima. Isus je njih upućivao, rekao da će i oni moći to činiti u njegovo ime i tako dalje. Međutim, papina kateheza kaže, tiče se apostolski žar navješta evanđelja svakog kršćanina od početka. Neka ti Gospodin Isus, koji je gluhima dao čuti i njemima progovoriti, dade da brzo slušaš njegovu riječ i ispovjedaš svoju vjeru. To je baš taj dio iz obreda krštenja i papa potiče, molimo Boga da nas učini slušateljima i navjestiteljima Isusa. No, evo, i kroz ove kateheze vraćali smo se tom pitanju da mi mislimo da je to zadatak samo svećenika, vjeroučitelja, kateheta i da mi obični vjernici, laici, nemamo sad tu što reći. Mislimo da to mora biti neki učeni govor. Ali kako slušati Isusa danas u našem svakodnevnom životu i kako ga navještati? Kako slušati i kako ga navještati? Evo, ne mogu se opet ne osvrnuti na temu koju sam već spominjao u ovim emisijama,
kao Isusovac znam koja je vrijednost duhovnih vježbi Svetog Ignacija u tom osluškivanju. Kada čovjek razmatra evanđelje i zaustavi se na jednoj jedinoj Isusovoj riječi ili gesti koju produbljuje i koja mu može u tom trenutku biti prijelomnica cijeloga života, ako je nekome nešto prijelomnica života i nešto što nosi obraćanje, on to može i navještati dalje. Kad nas nešto zaista dotakne, ne toliko na intelektualnoj razini koliko na onoj doživljajnoj razini, a onda i na intelektualnoj, čovjek onda postaje navjestitelj. Ja tu uvijek imam primjer psalma 139. kojeg sam isto iskusio na jednim duhovnim vježbama i uhvatim sebe da imam potrebu često ga spominjati, ponavljati se čak. Ali to je ono nešto što si primio i nešto što imaš potrebu davati. Na taj način, zapravo odlaskom u dubinu, u tom razmatranju Božje riječi, mi možemo nešto doživjeti, onda to možemo i navještavati. Kažem, tu nema nekih toliko ograda, ministerijalno svećeništvo i ovo opće svećeništvo. Dakle, oba imaju svoje mjesto u današnjoj crkvi. Svećenici, dakle, zaređeni su ministerijalni, ali laici koji su kršteni, evo su dionici Kristove svećeničke službe i zapravo žrtva njihovog života koju prinose čini svećenicima, a oni su naravno i navjestitelji. Zadržimo se kratko na simbolici gluhoće koju je papa iskoristio u današnjoj katehezi kako bi pokazao koliko su možda i Isusovi učenici bili zatvoreni. Ovo se ozdravljenje gluhonijemoga događa u poganskom dijelu. Dakle, ne odabrani, ne neka elita, ne čini Isus čuda samo kod onih koji su odabrani, nego ide u jedan kraj koji je poganski, koji je već etiketiran. Isusu su se učenici čudili, evo kaže papa, tom njegovom izletu, kako ide to. Koja je Božja zapravo logika? Mi se možda, kršćani vjernici, tradicionalni vjernici, zatvaramo u tu sigurnost, mi smo odabrani i mi smo sigurni. Pa se onda malo čudimo ovako, iznenađenjima Božjim. Logika je ona koja je u više navrata i na više načina, već navještena u evanđelju, napušta 99 da bi spasio jednu. Onaj milosrdni otac praktički pravi budalu od sebe da bi dočekao i primio sina koji se vraća nakon što je, dakle, profučkao bogatstvo i slično. Tu vidimo zapravo koliko je Bogu stalo do spasenja svake duše, svakog čovjeka, pa bio on u ne znam kakvim grijesima. Mislim da nam evanđelje donosi ovakve odlomke. Svi mi znamo u našem emotivnom svijetu, kada se stvore određene ograde prema osobama ili prema zajednicama, ako smo povrijeđeni, ako živimo u drugim krugovima ljudi, kako zapravo nastaju svijetovi paralelni, odvojeni. Postojimo mi koji razmišljamo na određen način i razumijemo se. I naravno da smo si bliski, ništa tu nema loše. I postoje drugi krugovi ljudi koji razmišljaju drugačije i mi zapravo često ne dolazimo više u doticaj s njima, ni ne znamo kako bismo razgovarali, postoji nepovjerenje i slično. I tu se polako akumulira nešto, neka blokada koja ti čini teškoću da komuniciraš s ljudima i to je sasvim sigurno bilo i u vrijeme Isusovo sa tim poganskim krajevima. Postale su blokade koje su bile u nekim slučajima i normirane. Ne smiješ ovako, ne smiješ ovako, pokvarit će te ritualna čistoća i slično. I Isus tu pokazuje to nadilazimo jer svaka duša je za spasenje, svaka duša je stvorena od Boga i niko nije stvoren da propadne, pa činio se nama ne znam kakvim. Samo kratko pogled na događanje u dvorani Pavla VI, obraćajući se vjernicima njemačkog govornog područja. Papa je podsjetio na Svetu Luciju, djevicu i mučenicu i zaželio je da mi budemo svjetlo u ovome svijetu, zato što mi svjetlost primamo od izvora Krista Gospodina, koji je svjetlo svih naroda. Evo, još jedan podsjetnik na današnji liturgijski spomen Svete Lucije, djevice i mučenice. Vratimo se još kratko
papinoj poruci da kršćani ne smije biti zarobljenik ideologija zatvorenosti i zarobljenosti, nego stvarno proširiti svoje obzorje, ne unaprijed etiketirati zato što netko dolazi iz poganskog kraja, zato što su mu roditelji ovakvi, zato što su mu preci bili tko zna u kojoj stranci i tko zna u kakvom skandalu. Pa slažem se. Ideologije su velika stvarna napast i kušnja. Prividno često nalikuju na, evo, na primjer, vjeru. Zapravo stvaramo određeni pogled na svijet, određena pravila, određene načine na koje djelujemo obrasce i smatramo da je to naša zapravo vjera. Nismo svjesni da smo zapravo stvorili jedan niz pravila i ideja koji nisu vjera, nego su, evo, nekakva pravila koja nama možda pomažu u nekom trenutku da navigiramo, ali nisu vjera. To je ta kušnja ideologije, kada zapravo nešto svjetovno uđe u vjeru i počne se izražavati vjerničkim riječima, zaogrnuto je u teološki celofan, djeluje kao zaista vjera, nije u osnovi to. Ja moram taj dan tako i tako se ponašati i ne znam, te, na primjer, molitve obaviti. U centru je da se obavi, da se izvrši dužnost, nije više u centru odnos s Bogom. O tome stvarno trebamo jako puno misliti. To može stvarno odjenuti ruho i nekog konzervativizma, ali i liberalizma i svega. I moramo zaista vidjeti postoji tu pravi odnos sa Bogom. Drugo što ste spomenuli, naravno, ta etiketiranja. To isto spada. Mi na neki način vrednujemo stvarnost oko sebe. Vrednujemo ponašanja ljudi i pokušavamo se na neki način osigurati. To su neki ti zaštitni obrambeni mehanizmi koji nam do neke mjere mogu pomoći, ali zaista nisu sveobuhvatni i nemaju odgovor na sve. I moramo znati da evanđelje ima na kraju zadnju riječ. Ali ja bih tu htio još, pardon, prije nastavka naglasiti jednu stvar. Meni je strašno zanimljivo da Isus nije toliko radio na nekakvom pomirivanju ideja ili grupa ljudi ili nešto slično, nego je njegovi kontakti su bili s pojedincima. Znači sa osobama konkretnim koje imaju svoju životnu priču i ta Isusova intervencija se uvijek, gotovo uvijek odnosila na tu priču, pojedinačnu životnu, ne znam, nekakav Zakej, nekakav slijepac ili nešto tako, i dolazi u njihovu konkretnost. Znači, isto tako kad je diskutirao sa Pilatom, nije sad pokušao izreformirati Rimsko carstvo, nego je evo, imao jednu diskusiju sa Pilatom pred svoju muku. To je zanimljivo meni. Znači, možemo jako puno nadići loših situacija tih podjela jednostavno sa pojedinačnim kontaktima, sa osobnim kontaktima, sa osobnim prijateljstvima, poznanstvima i sl. Znači, mi sad tu riješiti neke velike društvene probleme. Mislim da ne trebamo imati takve ambicije baš. Ali zapravo Duh Sveti vodi i te pojedinačne susrete jer oni u stvari imaju šanse biti najdublji, najosobniji. Svjedočanstva idu najviše tako, najbliže nekako i prodiru i mijenjaju. Nego ono što sam htjela primijetiti, kako možemo ovu temu aktualizirati na našu sadašnju situaciju. Naši gledatelji na Facebooku primijetili su, dok smo spominjali jaslice, da se u Zagrebu dogodilo nešto lijepo. Istina, puni smo kritika na sve ono što ne valja, međutim, treba reći da se događaju dobre stvari. Ali, spremaju se u skrovitosti. Vjerujem, Patre, da ste i vi upoznati s time da su na Trg Svetoga Marka došle jaslice. Protekli smo godina vodili neki tihi rat, recimo to tako, sa vojskom orašara koja je bila gore na Trgu Svetog Marka ispred crkve, ispred vlade, ispred sabora i nismo se mogli načuditi kako je to ušlo u hrvatsku kulturu i tako dalje. Kritika je bilo opravdanih, naravno, ali nije bilo alternative. Međutim, Duh Sveti je poticao pojedince u skrovitosti i pripremao se ovaj projekt koji je ovoga tjedna razveselio uistinu Zagrepčane, ali i širu javnost, jer su se konačno jaslice vratile u ovaj naš advent u Zagrebu i uostalom u našu pripremu za proslavu Božića. Dakle, jedan čovjek, jedan umjetnik, svećenik, suradnici u skrovitosti pripremali su u stvari
jaslice koje su i nastale u skrovitosti, jel, bez nekakve velike pompe. Kako se može, surađujući sa Duhom Svetim, mijenjati ovaj sadašnji trenutak? Jel, ne samo kritizirati i ništa ne poduzimati? Ma, slažem se s vama, ovo je fantastično što ste rekli o kritiziranju. Evo, ja ću vam sad reći, ne znam sad da će ovo nekoga šokirati. Znači, zna stvarno biti naporno to pomodarstvo, da mi ove ili one elemente unosimo iz površnih kultura i da Božić zapravo kalemimo sa stvarima koje nemaju veze sa Božićem. To je naporno, to se meni ne sviđa. A nekada mi se čini da smo mi još naporniji sa tim litanijama kritika, evo Božić je komercijaliziran, i je komercijaliziran zato jer svijet ima svoju logiku i ne zanima ga previše što mi mislimo. Već je tu zahtjev da mi budemo kreativni i da mi zaista damo koliko možemo onoga duhovnog Božića umjesto non stop ponavljanja ovo je sad svjetovno, ovo ono, nego da damo nešto novo. Evo, ja se sjećam još davno ono kad sam bio u Osijeku, palo mi je na pamet jednom da napravimo neke jaslice. Imao sam isto jednog subrata koji je bio vješt s rukama i onda sam se uvijek pitao zašto mi to padne na pamet 10-20 dana prije Božića, zašto mi to ne padne na pamet u rujnu, listopadu, da se to ima vremena, znači, pripremiti i slično. I evo, vidio sam tu da zapravo nekako reaktivan sam prema stvarnosti. Samo radim ono evo što je u tom trenutku mi nadolazi. I evo, u tom slučaju ako nisi zapravo uronjen u neku molitvu, razmišljanje, onda ćeš teško i nešto dati. Biti produktivan duhovno. Pa da. I tu, u tom smislu, mi trebamo vidjeti kako da budemo kreativni. Ne samo oko Božića, nego u svim drugim stvarima, a osobito u području kulture. Evo, niko nas ne priječi da imamo i igrokaze vezane za Božić, da imamo možda neke videe, filmiće, slike, što god, da učinimo stvarno to lijepim i da to se bude nadahnuto Duhom Svetim. Uostalom, pravi Božić se dogodio u skrovitosti. Svijet je imao svoju logiku, oni su imali svoje zabave, svoje priče, svoje prioritete, a on se rodio u štalici u jaslicama. Da. Kaže Papa u današnjoj katehezi, otvorite se, ne zatvarajte se u svoje vjerske udobnosti i u ono uvijek se tako radilo. Otvori se crkvo dahu Duha Svetoga koji te potiče na misionarstvo, evangeliziranje. Je li i ovo, ovakve jaslice, u skrovitosti nastale bez medijske pompe, dok nisu došle na trg pa ih ljudi vide, je li to današnje misionarstvo i grada Zagreba i hrvatske javnosti, pater? Sigurno misionarstvo i da, jaslice su vjerojatno mnogo riječiti od mnogih, evo, učenih riječi, mnogih propovjedi nas svećenika i slično, koje su napravljene po određenim obrascima. One nisu bezvrijedne, one imaju svoju težinu, dakle, tumačenje evanđelja ima svoju težinu, nužno je, ali postoji taj govor ljepote. U teologiji je to nazvano via pulchritudinis, ili put ljepote koji je zanemarena. Istaknuli su ga i neki pape, kao što je Papa Pavao VI. To je put jedan jednostavnosti i ljepote koji je, evo, u nekakvoj, ajmo to tako reći, krizi već mnogo, mnogo desetljeća. Znamo da je crkva oduvijek imala određene umjetničke izričaje i stilove koji su izražavali teologiju tog vremena. Gotika je značila nešto, barok je značio nešto drugo, renesansa je donijela nešto. I slično, mi otprilike možemo vidjeti zašto je tako nešto bilo slikano ili prikazano, zato što je teologija i svijet bio takav. Danas smo malo fragmentirani po tom pitanju, nekad i ne znamo točno što želimo prikazati. I tim je veći zahtjev da zapravo tražimo načine, stilove, forme, da izrazimo ono bitno i lijepo iz naše vjere, ono nježno, ono što zaista dotiče srce, što neće biti samo neka senzacija koja će izazvati površan osjećaj, nego što će evo vjerniku dati da se zaustavi. Kao što postoje, ne znam, prikazi
svetaca, Blažene Djevice Marije ili Božića koji nam nekako ostaju. Vratimo se papinom govoru, sada obraćajući se vjernicima na arapskom jeziku, podsjetio je papa, a nadovezujući se na ovaj obred efata kojega imamo u krštenju, da je krštenik prorok, svjedok i misionar. To ne smijemo zaboraviti, a misijski poticaj, kaže u katehezi, nije propaganda za postizanje konsenzusa, nije prozelitizam, niti punjenje glave različitim predodžbama, nego paljenje iskre Božje ljubavi u srcu. Tako to ide, tako se i Božić dogodio u skrovitosti i zapravo je mijenjao pojedinca. Od čovjeka do čovjeka, ono što ste rekli, pater, ne možemo ići odmah na mase, ali ne smijemo se niti pomiriti, ništa se ne može. Jer Duh Svet je toliko kreativan da se ipak nešto može. Možda ne ovaj čas i način kako bismo mi htjeli, ali on je tu da iznenađuje. Sigurno. Prvo je Mariju u stvari iznenadio. Da. Pa, on će nas voditi. Kad nešto se malo napravi, ako je dobro, to će imati efekte i nekada će se slično kao onom efektu leptira to povećavati. Na nama je da evo, pokušamo nešto malo napraviti, nikad ne znamo koji će to efekt imati daleko sežan. Ako osjetimo možda poziv za neke vidljivije stvari, može i to biti naš put. U katehezi kaže da bismo bili pastiri Božjeg naroda, moramo biti ribari ljudi, voljni napustiti obale vlastite sigurnosti kako bismo se otisnuli u more s evanđeljem, u moru svijeta. U ovome trenutku papa govori Poljacima i spominje mise Zornice. Dakle, nemaju svi narodi u svijetu ovaj običaj koji imamo mi Poljaci, to su mise Zornice koje se ondje zovu Rorate Celi. Jel? To je jedna lijepa tradicija pripreme za Božić. Tako je. To imamo ne samo Poljaci, mi to imaju Njemci, Austrijanci. Uglavnom to dominira srednjom Europom, koja je, čini se, bilo malo mračnija što se tiče prirodnih ciklusa noći i dana. I tu je bila, zbog valjda hladnoći, svega veća potreba iščekivanja toga svjetla. Vidimo da su tu postoje kultovi određenih svetaca kao Svete Lucije vezanih za svjetlo koje su čak preživjeli u nekim protestantskim zemljama kao što je Švedska. Ja se sjećam svojih dana u Rimu i meni to jako bilo zanimljivo zato što smo u mojem kolegiju, Collegio del Gesù, gdje smo studirali teologiju, imali bi jednu misu Zornicu tijekom cijelog adventa i to bi pripremali ili Njemci ili Hrvati. Obično jako je zanimljivo bilo gledati reakcije, na primjer, Južnoamerikanaca i ostalih kojima je to bilo potpuno novo i nije im bilo jasno zašto bi se sada mi ustajali, ne znam, u pet, da bi to bilo, kakvi su to običaj. Ali evo, svake godine smo imali, nekad je bilo možda malo ljude teško motivirati, dajte, dođite na misu, nije to kao svaka. Ali bi ih imali, bilo obično lijepo pod svijećama i poslije bi imali jedan lijep ono doručak sa medenjacima, kavom, čajem. I to je stvarno isto bio jedan govor ljepote. A sada poslušajmo još papin završetak. Dakle, sa mnogo brige i sa, evo, mnogo patnje slijedim sukob između Izraela i Palestine. Incoraggio tutte le parti coinvolte a riprendere i negoziati. Dakle, postoji velika opasnost humanitarne katastrofe i ohrabrujem obje strane da se vrate pregovorima i da se stvore koridori humanitarni za Gazu. Si liberano subito tutti gli ostaggi che avevano visto. Neka se oslobode hitno svi taoci. Che questa grande sofferenza, ova velika patnja e per i palestinesi finisca. Za koja traje, za te ljude, za Palestince. Si alla pace. Neka što prije završi. Neka se ostavi oružje i neka se vrati mir. Nel salutare i pellegrini di lingua italiana,
I volgo un cordiale benvenuto ai fedeli di Santa Maria la Fossa, italijanskog jezika, ali ponovno je uputio apel. Prati Papa Franjo situaciju u Svetoj zemlji. Ovih smo dana imali prilike i mi čuti iz prve ruke kako je tamo i u Hrvatskoj proteklog tjedna boravio kustod Franjevačke kustodije Svete zemlje, fra Francesco Paton. I zapravo su to potresni trenuci, ali ono što smo ga pitali, kako vam mi možemo reći sretan Božić, kaže, možete nam reći jer će nam biti sretan Božić, jer u tami ovoga svijeta Isus je došao kao svjetlo. I bez obzira što će Betlehem biti prazan, ipak dolazi ona poruka iz proslova Ivanova evanđelja, svjetlost je došla, razbila mrak i mrak nikad nije toliko taman da zaguši zapravo svjetlo. Da, svjetlo svjetlju tami i tama ga ne obuze. Jedan predivan vers iz Ivanovog proslova koji daje nadu i koji grije srce i dušu onda kada je jako, jako teško. I imamo šanse i mi biti svjetlo i biti dobri, osobito u nadolazećoj nedjelji, koja je nedjelja Caritasa, imamo prilike činiti dobro i ne samo sada u mjesecu prosincu, u mjesecu darivanja, nego i inače. Vi u Palmotićevoj svjedočite tome koliko se ljudima može pomoći izdvojiti vremena. Imati uho za njih, srce za njih, koliko je to danas važno? Sigurno je važno. Imamo, dakle, ispovjedi gdje osobe dolaze. Imamo isto tako i skupljanje živežih namirnica kojima ćemo koliko toliko kao župa, dakle, Presvetog srca Isusova, pomoći osobito našim župljanima. Mi nemamo baš mogućnosti pomagati na veliko ostatku grada, ali evo našim župljanima možemo, a tu treba spomenuti da je naša župa u Palmotićevoj župa pretežito starije populacije. Ali svaka župa može za svoj teritorij, pa se zapravo val dobrote širi. A mi sada molimo zajedno molitvu Oče naš. Gospodin s vama i s duhom tvojim. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoći naše u imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovi vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Primili smo papin apostolski blagoslov. Evo, stvarno možemo podijeliti radost s vama, poštovani gledatelji, što smo se danas uvjerili da papino zdravstveno stanje ide na bolje. Pred nama je zapravo više susreta s njim i zajedništva u liturgijskim slavljima do kraja ovoga mjeseca. Osim susreta s vjernicima u audijenciji, u nagovorima, u Angelusu, čeka ga i polnočka i božićna misa i Urbi et Orbi i kraj ove građanske godine. Ali bez obzira na sve te izazove, evo, dan po dan u molitvi idemo zajedno. Spomenula sam da je u nedjelju kao treća nedjelja došašća nedjelja Caritasa, a s obzirom da je 17. prosinca, evo, reći ćemo da će Papa Franjo u nedjelju navršiti 87 godina. U sve zdravstvene teškoće koje ima, Sveti Otac je toliko zapravo otvoren Duhu Svetom i toliko nas iznenadi i svojim poticajima, slikama koje koristi u duhovnosti i želeći pretočiti Isusovu poruku u naše vrijeme i u naš jezik. Tako da ta svježina u stvari dolazi od Duha Svetoga i kad se pitamo kako Duh Sveti djeluje, ondje gdje mi mislimo da je sve krhko, gdje bi čovjek nekako odustao sam od sebe, Duh Sveti opet osvježi, Pater. Pa je, treba imati oko za to
i tražiti, dakle, Boga u nekim detaljima koje, evo, svijet ne primjećuje. Vi ste se već i tijekom ovoga ljeta nekako upustili u tu avanturu traženja Boga u detaljima na Modravama. Sada Modrave miruju, ali zapravo pastoral vas traži. Naime, uz Baziliku srca Isusova vjernike koji dolaze tu, sada idete u blagoslov obitelji, ispovjedi, zornice, kompletan duhovni angažman za ljude koji su vam na... Je, ovaj napet je ovaj 12. mjesec. Mi u, dakle, u Palmi imamo blagoslov tijekom adventa, a onda ću pomagati poslije Božića u župi Svetog Jeronima, mojoj župi gdje sam ja zapravo kršten i gdje sam primio sve sakramente kršćanske inicijacije. To je jedna velika zagrebačka župa i uvijek ima, dakle, posla. Ali samo bih vas ispravio o mirovanju Modrava. Ne, Modrave ne miruju čak ni tijekom godine. Mi imamo u Skacu Palma mjesečne odlaske na Modrave. Gdje, čak i zimi, jel? Tako je, gdje održavamo stvari, uvijek ima nekakav krov koji prokišnjava, koji bi se trebao malo pokrpati ili nešto možda malo pokositi. Dakle, Modrave na neki način traju. Mi smo naime u petak imali kušaonicu ulja maslinovog. Ove godine je bila malo slabija godina zbog te mušice i zbog slabije roda u cijeloj Dalmaciji, ali smo ipak 30 litara dobili. Imali smo jednu kušaonicu onako u ignacijevskoj stilu da osjeti radi, da pronađemo i u tome Boga. Tako da sve onako ide svojim tijekom, ali na neke druge načine. Mogu misliti, ako je 30 litara, koliko je svaka kap u stvari vrijedna. Je, je, je. I vratimo se još Svetome Ocu. On se sada zadržao kod jaslica. Umjetničko je to djelo. One koje su na Trgu Svetoga Petra vraćaju nas nekako Greću i Svetome Franji. 800 godina je od onih jaslica koje je Sveti Franjo zaželio u Greću. One su mu bile asocijacija na Betlehem. I kako se ondje u spilji dogodilo Isusovo rođenje, Sveti Franjo je to povezao sa Euharistijom. Isus nam se daje u rođenju kao Sin Boži koji postaje čovjekom, a u Euharistiji nam se daje za hranu da bismo od njega živjeli. Prekrasna je to simbolika na koju nas vraćaju i jaslice na Trgu Svetoga Petra i Božićni ugođaj koji je svečano pripremljen u subotu 9. prosinca i bit će tako sve do 7. siječnja iduće godine. Nego još vas moram pitati kao Isusovca, evo već 10 godina, više od 10 godina imamo za poglavara Katoličke crkve jednog Isusovca koji je malo drugačiji od svojih prethodnika. Pozdravlja nas i često kaže: molite za mene, želim siromašnu crkvu za siromašne. Što mislite, je li uspio Papa Franjo u tome? Sigurno je do neke mjere uspio i uvijek će biti dokad je svijeta i otpora jednom takvom djelovanju. Ajmo krenuti od Isusa. Po svjetskim kriterijima Isus nije bio uspješan čovjek. To se čini kao sve skupa tragedija, jednako kako je završilo njegovo javno djelovanje koje je bilo, kao što smo rekli, već na jednom uskom području, na jedne vrlo skromne načine. Međutim, mi znamo da se zapravo Bog ne da pobijediti. I evo, Isusovo djelovanje još do dana današnjeg traje. Pontifikat pape Franje je mnogo toga, dakle, donio, mnogo toga potakao, mnogo toga je, evo, i uzburkao. I sigurno će biti dobrih plodova. Postoje stvari koje ne možemo uvijek ni objasniti, niti je možda bitno da damo potpuno sve objašnjenje svake njegove riječi, svake njegove geste. Ne zaboravimo, ne trebamo ni od pape raditi idola. Dakle, nepogrešivost pape u pitanjima vjere i morala ne znači nepogrešivost i savršenstvo svakog njegovog udisaja, izdisaja, riječi koje je rekao i slično. Papi trebamo biti poslušni kao, dakle, Kristovom namjesniku, dakle, na zemlji, i trebamo vidjeti kako Duh Sveti kontinuirano, dakle, djeluje preko njega. A to možemo vidjeti počev od, evo, te njegove pobudnice Evangelii Gaudium s početka pontifikata, preko mnogih njegovih gesta na onome na čemu je inzistirao i u čemu se stalno ponavljao. Znači da su to bile neke važne stvari i sigurno će neke promjene donijeti. Ali svaki papa je drugačiji od svojih prethodnika. I Benedikt XVI. Je bio drugačiji od svojih prethodnika, Ivan Pavao II.
Dakle, svaki donosi nešto svoje. To je zapravo aktualnost Duha Svetoga. Evo, prošle srijede Papa govorio o tome, a i prije toga koliko je Duh Sveti, odnosno evangelizacija, apostolski žar za sadašnje vrijeme. Nema kopiranja. Model koji je funkcionirao prije 10 godina ne mora nužno funkcionirati sada. Sada su druge okolnosti, drugi ljudi, a Duh Svet je toliko kreativan da to može aktualizirati. Mi se ne možemo zatvoriti u nešto što je nekada funkcioniralo i uvijek je bilo dobro. Pa tako je. To je jedna, to je čak, ako se jako držimo onoga što je nekada bilo, to je svojevrsna ustajalost. Znamo kada dođemo, na primjer, u neki prostor u kojem je sve u savršenom redu i sve, ali mi osjećamo da tu nešto nije u redu, da je tu nešto tužno i slično. I voljeli bismo, ne znam, otvoriti prozore, malo dati svjetla ili znamo taj osjećaj. Tu treba da kako biti razborit, mudar i, dakle, svakako ono nekada je vrijeme za rizike i to koji trebaju biti promišljeni s obzirom na svrhu. I treba na taj način, evo, gledati kako da se neke promjene donesu. Što zaista Duh Sveti potiče i što koristi toj svrsi zbog koje crkva postoji, da vodi ljude Bogu i spasenju duše. Evo nam šanse da unesemo promjenu u svoje čitanje Svetog pisma, da bude plodonosno. Vratimo se ovom obredu s kojim smo počeli, Efata, dakle otvori se da čuješ i ušima fizičkim i srcem, da bi to mogao onda prenijeti drugima. To je smisao evangelizacije. Pater Mislave, hvala vam lijepa za ovaj današnji susret, za aktualizaciju papinih riječi i svjedočanstva s kojima ste isprepleli ovaj tekst. Pa evo, Bogu hvala. Evo, nadam se da će nešto biti na koristi svima nama na putu rasta. Mi smo posijali, a Duh Sveti će dati da u srcima naših gledatelja to urodi plodom. I u našim srcima. Bogu hvala. Blagoslovljen nastavak došašća želim vama i vašoj redovničkoj zajednici. I isto tako gledateljima Laudato TV-a i vama. Poštovani gledatelji, a vama zahvaljujemo što ste i ove srijede bili s nama. Još jednom pozdravljamo sve naše drage Lucije. Ne smijemo zaboraviti da je sutra, recimo, Sveti Ivan od Križa, dakle pozdrav Karmelskoj zajednici. U petak 15. su naše blažene drinske mučenice, a onda ne zaboravimo u nedjelju, treća nedjelja došašća, nedjelja je Karitasa i 87. rođendan pape Franje, prilika ponovno da molimo za njega. Hvala vam što ste pratili Papinu katehezu i bili dionici ove opće audijencije ove srijede. Do idućega susreta lijepo vas pozdravljam. Doviđenja.